Motion Editor panel. Kako budete napredovali sve više u vašem radu sa Flashom, vidjet ćete da postoji razlog zašto su Timeline i Motion Editor panel prikačeni jedan za drugi. Pokret se kreira unutar timelinea, a njime se manipuliše u okviru Motion Editor panela. Koliko napravimo izmjene na jednom panelu, te izmjene se automatski odražavaju i na drugi panel. Na prvom frame-u ovdje sam dodala list, dodat ću keyframe i na 60. mjesto. A zatim ću kliknuti bilo gdje između prvog i 60. mjesta na timeline ili liniji i primijeniti naredbu Create Motion Tween. U ranijim verzijama Flasha, The Properties Inspector, što sada predstavlja Properties Panel, mogao je da se koristi da se promijene neka svojstva animacije. Ovo je uključivalo tehniku zvanu easing, pa je čak moglo da se primijeni i na rotaciju objekta i slično. Sve to isto važi i sada, ali može da se primijeni samo na Sharp Twins i na Classic Twins. Ali prava moć pokreta može da se izvede samo uz pomoć Motion Editor. Sam Motion Editor je podijeljen u 5 segmenata i ako malo bolje pogledate, uvidjet ćete svu njegovu kompleksnost. Kliknut ću na karticu Motion Editor. Ovdje možete podešavati osnovne pokrete po X, Y i Z osi, ali i dodavati neke specijalne efekte, filtere i sl. Motion Editor se sastoji od Basic Motion. U ovoj sekciji možete kontrolisati pokrete objekta u X i Y osi, ali i rotacije na Z osi. Zatim opcija Transformation. Ova opcija je slična alatu Free Transform Tool, osim što se uređuje i definiše brojevima. Ovdje možete iskositi objekat i promijeniti mu veličinu. Sljedeće, Color efekat. Ovdje možete vršiti promjene na alfa transparentnosti objekta, možete uticati na boju, osvjetljenje i ispunu. Filters. Ovdje možete promijeniti neki od filtera kao što su Drop Shadow, Blur, Glow, Bevel i ostali efekti koje možete vidjeti ako kliknete na znak plus na kraju reda filter. I dio Easys ovdje, ovo je dio gdje možete utjecati na startovanje i zaustavljanje vaše animacije. Na dnu panela možete vidjeti tri ikone i kao što možete vidjeti, svaka od tih ikona pored sebe ima broj. Ove vrijednosti dozvoljavaju vam da kontrolišete kako će frame-ovi i grafik biti prikazani u Motion Editoru. Ako pozicionirate kursor miša preko ovih vrijednosti, vidjet ćete kako se mijenja izgled samog kursora u strelicu sa vrhovima sa obje strane. Ovo vam govori da se vrijednosti mogu promijeniti, jer ovo označava takozvani hot text. Drugi način promjene ove vrijednosti jeste da dva puta kliknete na broj koji se nalazi pored ikone, lijevim tasterom miša, i zatim možete ručno upisati željenu vrijednost. Ovo je vjerovatno najprecizniji način za izmjenu.